Dobrodošli u opće odgovore. Molimo, pridružite nam se u razgovoru o važnosti Božje vječne riječi vezano za događaje u ovom vremenu i što to znači za vas. A sada, vaš domaćin, Jeff i Lonnie Jenkins. Ovo je Lonnie na ovoj strani, ja sam Jeff, ponovo pozdravi. Govorili smo o istini u zadnje tri emisije, ja se nadam da ste nas pratili, ako niste, nabavite video i mi ćemo vam to poslati, to je vrlo važno, želimo da shvatite da možete poznavati istinu. Jedna od istina koju želimo ući danas, biblijska istina je vodeno krštenje. Pitali su nas prije, zašto neki ljudi krštavaju u ime Gospoda Isusa Krista, a zašto neki drugi krštavaju u ime Oca, Sina i Svetog Duha? Zašto neki uzimaju Matej 28.19 i kažu, zato idite i učite sve narode, učinite narode učenicima mojima i krstite ih u ime Oca i Sina, Duha Svetoga. Zašto neki uzimaju djela u ime Isusa Krista i dalje bitno je? I vidjet ćemo, Loni će nam reći da je zaista bitno kako je kršteno. Tako, Loni, ako ćeš nas poučiti, mi bi to cijenili. Budući da su me pitali da prođem kroz ovo, ja sam napravio PowerPoint prezentaciju. A za vas koji ste možda preko interneta, odnosno radija i slušate, vi ćete čuti sve ono što je na toj prezentaciji, a oni koji gledaju, oni će vidjeti to na ekranu. Tako, prva prezentacija kaže, kršćansko krštenje treba slijediti pokajanje. Onda pokajani griješnik treba biti uronjen u vodu u ime tri upitnika. Mnogi će reći, nema tu pitanja, Isus je rekao u ime Oca, Sina i Svetog Duha. Ali slijedimo moje proučavanje malo ovdje i vidimo li do kojeg ćemo zaključka doći. Istina je, kao što pokazuje sljedeći slajd, da gotovo sve crkve danas slijede doslovno Matej 28.19, što kaže, kao što vam je Jeff rekao, idite i učinite sve narode učenicima mojim, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Tako mi bi možda mislili, to je dosta, to je ono što je Isus rekao, ali pitanje se pojavljuje da je kad je na dan Pentekosta, kad se inaugurirala kršćanska crkva, Petar je zapovjedio ljudima, pokajte se, reče im Petar, neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha, tako ćete primiti dar Duha Svetog. Tako, mi sada imamo dvije suprotne stvari, da li trebamo biti kršteni u ime Oca, Sina i Svetog Duha ili u ime Gospoda Isusa Krista. I ovdje sad to počinje biti zanimljivo, pratite mene sada. Kršćansko krštenje, da li treba ići u ime Oca, Sina i Svetog Duha ili u ime Isusa Krista? Obe zapovjedi su u Bibliji, je li jedna točna, druga kriva, ili postoji neko razumijevanje koje su apostoli imali koje možda nama fali? Čin krštenja, to je sljedeći slajd, čin krštenja u ime Oca i Sina i Svetog Duha nije poznat u pismu. Sam taj čin nikad nije napravljen u to ime u pismu. A čak i u povijesti se to nije, nema poznati slučaj za to u prve 200 godina povijesti crkve. Slušajte ovo iz enciklopedije Britanike, 11. izdanje, stranica 365-366, kaže, formula krštenja je promijenjena iz imena Isusa Krista u riječi Otac, Sin i Sveti Duh i to je napravila katolička crkva u drugom stoljeću. Sljedeći, enciklopedija Britanika, opet stranica 82, kaže, svugdje u starim izvorima je navedeno da se krštenje odvijalo u ime Isusa Krista. Katolička enciklopedija, svezak 2, stranica 263, kaže, ovo nije citiranje, kaže, katolici tu prepoznaju da je krštenje promijenila katolička crkva. Kenny enciklopedija religije kaže, citat, radna crkva je uvijek krstila u ime Gospoda Isusa dok se nije razvila doktrina trojstva u drugom stoljeću. Nova međunarodna enciklopedija, svezak 22, stranica 477, kaže, termin trojstvo je
izmislio Tertulijan, otac rimokatoličke crkve. Hastings enciklopedija religije, opet svezak 2, stranica 377, kršćansko krštenje se izvodilo koristeći riječi Isus. Stranica 2, znači, kaže opet, korištenje trojčarske formule u nijednoj formi nije se pojavilo u ranoj crkvi povijesti, crkvenoj povijesti. Kaže, krštenje je uvijek bilo uvijek u ime Isusa Krista, u ime Gospoda Isusa, dok nije bio Justin Martyr, znači mučenik koji je koristio tu formulu. Kaže, mučenik Justin je bio jedan od ranih oceva rane rimokatoličke crkve, tako mi to vidimo. Hastings enciklopedija religije, svezak 2, stranica 377. I sada ćemo pogledati dijela 238, ja ću vam to pročitati ako vi niste upoznati s time. Dijela 238, pokajte se, reče im Petar, neka se svako od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha, tako ćete primiti dar Duha Svetoga. Prije nego što pročitam sljedeći dio, dopustite mi da malo prokomentiram ovo. Ovo je formula apostola Petra za primanje Svetog Duha. Formula za primanje Svetog Duha. Pokajte se i krstite se u ime Isusa Krista i primit ćete dar Duha Svetoga. To je formula. Ako doktor napiše neki recept i da ga u ljekarnu i onda ljekarna izmijeni taj recept samo malo, to neće proizvesti rezultate koje je doktor imao u svom umu. Tako, ovo je ista stvar. Ovo je recept doktora za dobivanje Svetog Duha. Ako Bog želi promijeniti formulu što se nekad događa u pismu, da on to znao nekad raditi, ali ako mi izmijenimo i ako mi želimo Sveti Duh, mi moramo slijediti taj recept. Pokajte se i neka se svako od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha, tako ćete primiti dar Duha Svetog. Sada enciklopedija Hastings kaže, ime je bilo sinonim za osobu. Plaćalo se uvijek u ime neke osobe što je bilo povezano sa vlasništvom. Tako, kad je neko kršten u Isusovom imenu, postaje njegovo osobno vlasništvo. I kad sam ja to pročitao, sjetio sam se 1. Korinčanima 2.32, kaže, a vi ste Kristovi, a Krist je Božji. Tako, Krist pripada Božju, ali mi pripadamo Kristu. Tako, ako uzmemo njegovo ime, mi ga uzimamo u vodenom krštenju. Da malo sad ponovimo, kaže, čin krštenja u ime Oca, Sina i Svetog Duha, pismu je nepoznat. Pismo je nepoznat. Kako je to moguće? Evo, to je na vašem ekranu. Je li Petar pogriješio na dan Pentekosta? Da li mi trebamo uzeti riječi Isusa kao da su više inspirirane nego kao djela i doktrina apostola u knjizi djela? Mi možemo pogledati u pismo i vidjeti što je rečeno, što pismo samo kaže, ali recimo ako mi kažemo ja ću uzeti riječi Isusove iznad Isusovih, onda vi ne vjerujete u inspiraciju pisma. Cijelo pismo je inspirirano, tako ništa nije nasuprot nečemu, nema kontradikcije, mi samo trebamo doći do shvaćanja. Vratimo se na naše citate i sljedeće ćemo ovo, vidjet ćete na svom ekranu, kaže što je temelj Kristove crkve i to nas vodi u Matej 16. poglavlje i počinjemo sa 13. stihom. Kad Isus dođe u okolicu Cezareje Filipove, upita svoje učenike za koga drže ljudi Sina Čovječega. Oni odgovoriše, jedni za Ivana Krstitelja, drugi za Iliju, treći za Jeremiju ili jednog od proroka, a vi reče im, za koga me držite? I naravno, to je ono što će Bog uvijek vas pitati. Vi ne možete reći, a oni vjeruju, ovi vjeruju, ali nego što vi vjerujete, to je pojedinačni kod. Ti si Krist, sin Boga živoga, odgovori mu Šimon Petar. Slušajte sada ovo. Na to će mu Isus, blago tebi Šimune, Jonin sine, jer tebi to ne objavi tijelo i krv, nego Otac moj nebeski.
On ti je to otkrio. A ja tebi kažem, ti si Petar, mi znamo Petar, to znači mala stijena, i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata pakla neće nadvladati. Kad čitamo pismo pažljivo, stijena nije Isus i stijena nije Petar. Stijena je otkrivenje od Oca o tome tko je Krist. Jeste li uhvatili to? Stijena i kaže na toj stijeni, na stijeni otkrivenja tko je Krist. Krist je druga riječ za pomazanoga i mi to možemo povezati sve sa Logosom, a Logos se vraća skroz na početak kad je Bog stvorio nebo i zemlju svojom riječju, to je bilo Logosom. Tako Logos ima svoje manifestacije i to je Krist u tom dobu. Kad je Mojsije došao na scenu, on je bio manifestirana riječ za to doba. Kad je Noa došao na scenu, on je bio manifestirana riječ za to doba. I kad mi nalazimo da u svakom slučaju slijediti manifestiranu riječ je donosilo spasenje i oslobođenje, a kad ne bi slijedili kao kod Mojsija, kad bi to propustili, propustili bi potpuno otkupljenje kojem su se nadali, jer otkupljenje je riječ o dva dijela, biti izvađen i ući. Oni su izašli iz Egipta i trebali su ući u obećanu zemlju, tako tu su oni propustili nešto postići, oni su izašli, ali nisu dovoljno vjerovali da uđu. Mi trebamo izaći iz svijeta i ući u Krista. I tu mnogi ljudi padnu, oni izađu iz svijeta i uđu u crkvu, ali ne uđu u Krista. Tako na toj stijeni ja ću sagraditi svoju crkvu. Stijena je znači otkrivenje što Krist radi u vašem dobu. Reću to na taj način. Pogledajte sljedeći stih. Isus još uvijek govori Petru: tebi ću dati ključeve kraljevstva nebeskog. Pa što god svežeš na zemlji, bit će svezano na nebesima, a što god razriješiš na zemlji, bit će razriješeno na nebesima. Tako ovdje jedan čovjek koji ima ključeve u kraljevstvo i pismo nam naravno kaže nam da kraljevstvo Božje je u vama, tako to je Sveti Duh. Kraljevstvo je Sveti Duh u vama, tako prema tome Petar je imao ključeve do kraljevstva nebeskog. I na dan Pentekosta, znači ti ključevi kraljevstva su Luka 17.21, nisi će se moći kazati evo ga ovdje ili eno ga ondje, jer kraljevstvo je Bože među vama, a to je naravno Sveti Duh. Tako kako onda Petar koristio ključeve, ukratko ću vam to reći, vi to možete pogledati u pismu sami. Petar je sada, Petar ima ključeve, on je čovjek sa ključevima za kraljevstvo i vidite što Bog radi s ovim čovjekom. U Djelima 2.38 on govori židovskom mnoštvu i oni se su shvatili da su razapeli Krista i oni kažu: ljudi, braćo, što mi možemo napraviti? I Petar kaže: pokajte se svako od vas i krstite se u ime Gospoda Isusa Krista za oproštenje grijeha, tako ćete primiti dar Duha Svetoga. Što je on napravio? On je otvorio, okrenuo ključ za kraljevstvo židovskom narodom. On je otvorio vrata kako bi oni mogli ući u kraljevstvo pokajanjem i vodeno krštenjem u ime Isusa Krista. I onda ako pređemo u Djela 8. poglavlje, počeći sa 16. stihu, mi nalazimo drugu grupu ljudi koja je bila krštena ovaj put u ime Gospoda Isusa. U ime Gospoda Isusa. Ali to je bila grupa pogana. Petar, koji je bio protiv pogana, zato što su oni bili nečisti ljudi i Bog mu pokazuje viziju: nemoj zvati nečistim ono što